Lijepi pozdrav svima. Evo me u šetnji po rivi u Klenovici. Jednom mjestu uz more blizu Novog Vinodolskog. Malo puše, hladno je dosta, ali lijepo je biti malo na svježem zraku, još u ovako romantičnom ugođaju. Mislim da ćete čuti i na videu kako puše vjetar. Pozdrav svima iz hladne Klenovice.